znam kako je curam ovim nekim red kad momci smariju to, pogotovo ako je ružan i ono... No, znam kako je me. Evo, naprijed, ne može se dokazati nekima, znaš. Ono, kad mu kažeš da te ne zanima, treba govoriti. I kažeš mu kako želiš biti sama, znaš ono. I, a on čak zbog tebe i vene da sječe, e, ja malo ono ritmički. Kažeš mu da želiš biti sama, a on bi zbog tebe čak i vene da sječe. Dale, čuj, ko bi da te ima, taj te nema. Ko te nema, taj te smara. Ko te smara, taj te ubi. I ti bi voljela da njega nema. Joj, znam kako je, bre. Dosad, dosad.